Lijep pozdrav svima, moje ime je Dario i danas ću govoriti malo o marketingu. Dakle, za početak bih rekao da je marketing, imamo neki problem s mikrofonom, ili? Dakle, za početak bih rekao da je marketing svuda oko nas. Dakle, marketing se isključivo ne mora primijeniti u poslovnom svijetu, već se može primijeniti i u osobnom svijetu, u profitnoj ili neprofitnoj organizaciji koju radite. Dakle, zaista nije bitno gdje radite i evo, moja ideja jest da pronađete barem jednu ideju koju ćete moći kasnije primijeniti u vlastitom životu ili organizaciji u kojoj radite. Dakle, svoje bih izlaganje krenuo sa oglasom, prvim ikada zabilježenim oglasom, jednog od najvećih brendova današnjice, on je bio ovakav. Dakle, siguran sam da ćete znati o kojem brendu se radi. Dakle, sirup i ekstrakt za sodu, vodu i gazirana pića. Ovaj intelektualni napitak i umjereno piće sadržava vrijedna svojstva tonika i stimulansa dobivenog od biljke koke i orašastog ploda kole. Dakle, siguran sam da znate o kojem se proizvod radi. No, ono što je najzanimljivije jest da je to dragocjen tonik za mozak te lijek za sve živčane bolesti kao što su jaka glavobolja, neurologija, histerija, melankolija. Dakle, naravno radi se o Coca-Coli. I što se nakon toga desilo? Nakon toga John Pemberton, koji je izumio, prodavao je sjajnih 6, 7, 8, 9, a ponekad i 10 čaša dnevno, da bi je nakon toga otkupio Asa Griggs i sve ostalo naravno legenda. Dakle, priča o Coca-Coli je svima jasna i svi znamo da je on jako dobar lijek za bilo koju bolest koja danas postoji. Dakle, danas zapravo želim govoriti samo o tri ključne stvari. Prva stvar jest socijalno i virtualno, druga stvar jest format i poruka i treća stvar jest da je imidž zaista sve. Kao prvo rekao bih također da sam, ajmo reći, da zaista preferiram nekonvencionalni marketing i da smatram da oni konvencionalni alati kao što su TV, kao što je radio, kao što su novine, da im se zaista bliži kraj ili da će se naći u nekom drugom formatu i na nekom drugom mediju, primjerice TV na internetu. Pa krenimo. Dakle, kako bismo mogli dati konkretna rješenja, moramo i identificirati konkretne probleme s kojima se susrećemo. Prvo, upitnost dosega. Dakle, doseg označava koliko daleko naša poruka može otići kada mi odašiljemo. Dakle, da li ste se ikada pitali zašto Red Bull ima dvije momčadi unutar Formule 1 na koje troši godišnje od 150 do 200 milijuna eura? Dakle, zamislite tek koji bi bio drugi trošak da plati sve te silne reklame i da dobiju isti doseg kao što on to dobiva sa dvije formule i dvije ekipe koje on ima, dakle, unutar Formule 1. Druga stvar je medijski šum. Naime, medijski šum je fenomen da danas imamo ponudu svega i svačega. I primjerice, postoji jedan zapanjujući podatak koji kaže da dnevno imamo interakciju između 20 i 30 tisuća puta sa brendovima dnevno. Ne vjerujete? Dakle, naravno mi uvijek imamo podražaj sa, ajmo reći, direktnim brendovima koje preferiramo. Primjerice, ako vidite Ferrari na cesti, naravno da ćete ga zapaziti. Ali naravno nećete možda zapaziti neku daču ili neki stari auto ili skroz nešto drugo, ali svejedno mozak to procesuira i na kraju krajeva to spremi. Dakle, okrenite se samo oko sebe i vidjet ćete da je interakcija sa brendom sve posvuda, dakle, vaš primjerice kolega koji sjedi pored vas također ima niz brendova na sebi i s time zapravo imate kontinuirano i konkretnu interakciju sa brendovima. I na kraju krajeva tu je sve veći izbor. Što to znači? To znači da primjerice u Starbucksu možete naručiti 16.666 varijacija kave. Ne znam da li je to itko sprobao, nadam se da nije, ali eto, neka se nađe. I na kraju krajeva tu je da zaista kupci ne znaju što žele i da li žele. Dakle, istraživanja tržišta izumiru. Dakle, to je zaista istina. Primjerice, postoje fenomenalni proizvodi koji su prije lansiranja na tržišta imala poražavajuće rezultate na istraživanjima tržišta, a danas su sjajni proizvodi. Primjerice, stolica Aeron, primjerice tako bilo i sa nekim Apple-ovim uređajima i niz drugih uređaja. I na kraju krajeva tu je, dakle, pitanje svih pitanja. Koji kanal da koristim? TV, novine, radio, internet ili nešto drugo. Dakle, krenimo sa prvom idejom, to je format. Dakle, kada su se Beatlesi pojavili, producent im je rekao ne volimo vašu glazbu, a glazba gitarom i onako izlazi van iz mode. Dakle, Beatlesi su stekli relativnu popularnost, dakle, producent nije baš bio toliko u pravu i naravno sve ostalo je legenda. Dakle,
Ajmo uzeti za primjer kako našu poruku distribuirati na neki drukčiji format. Ajmo uzeti kao primjer trenutnu situaciju u Hrvatskoj, dakle to je nezaposlenost. Ima ih koliko? 360 tisuća nezaposlenih. Dakle, nedavno sam kao primjer, imali smo unutar u firmi gdje radim, imali smo natječaj za posao i javio se dosta veliki broj ljudi i dakle radim u informatičkoj kući kao na poziciji marketinga i dobili smo neke molbe gdje su nam ljudi slali molbe poštom i molba je bila uredno upisana, napisana i sve ostalo, ali kontakt je bio isključivo telefonom, dakle nije bio e-mailom. Što ta poruka govori? Taj format govori ja se apliciram za mjesto informatičara, ali nisam informatički pismen, indirektno. Dakle, imam jedan prijedlog također, dakle, ako postoje neke osobe koje su ovdje nezaposlene, a siguran sam da postoje, dakle, siguran sam da prva osoba koja u regiji napravi vlastitu iPad, Android ili iPhone aplikaciju sa svojim životopisom i stavi je na Apple App Store ili Android Marketplace da će naći posao u roku sat vremena. Zašto? Zato ćete se diferencirati od ostalih 360 tisuća koliko ih ima. Dalje što je jako bitno kod formata jest kako nešto drukčije dostaviti ili upakirati. Kada to kažem i kada to piše, sigurno svi mislite ok, koja će biti ambalaža, kakva boja, kakav miris, kakav doživljaj. Ne, nije to. Nego kako upakirati vašu ideju i nakon toga je dostaviti primatelju da je on primi na znanje. Nadalje, promučkajte stvari. Dakle, konkretan primjer, kolega iz CERN-a je dakle, rekao da je u CERN-u dakle, izumljen internet i to je upravo to. Dakle, promučkajte stvari jer možda radite na nečemu što možete iskoristiti za stvaranje nečeg drugog. I još jedna jako zanimljiva stvar, dakle, kod distribucije poruka, proizvoda, usluga, s čime se ljudi često puta susreću, to je prokletstvo znanja. Što to znači? To znači, primjerice, ajmo reći da ja znam nešto o marketingu i da sad ja ovdje govorim sa ultra sofisticiranim jezikom vama o marketingu, vjerujem da ne bi baš svatko razumio o čemu govorim. Dakle, to je upravo prokletstvo znanja. Spustite se na razinu primatelja poruke da bi on svakako mogao razumjeti. Budite što jednostavniji. Promjena formata, jedna od najboljih primjera toga, jest iTunes Music Store. Naime, do 2003. mogli ste glazbu kupiti na dva načina. Prvi je bio da ste otišli u CD shop, kupili CD i nakon toga preslušali CD i rekli da postoje 4, 5, 6 sjajnih pjesmi, a sve ostalo je zabacit. Ili ste mogli glazbu vrlo elegantno i jednostavno skinuti sa Pirate Bay-a ili neke peer-to-peer mreže ili drugim riječima ilegalno. Dakle, u čemu bio problem? Upravo zbog toga jer ste morali kupiti cijeli CD, a možda vam je na CD-u bila jedna, dvije, tri pjesme koje ste zaista željeli slušati. Dakle, iTunes Music Store je promijenio kompletnu filozofiju glazbene industrije. I Apple, koji je vlasnik toga, je dakle lider u tržištu glazbe, što je nevjerojatno. Naime, on je u 4. mjesecu 2003. godine predstavio iTunes Music Store sa negdje 150 tisuća glazbenih uradaka i da bi nakon toga postao tržišni lider u distribuciji prodaje glazbe. Dakle, na internetu on ima tržišni udio od 65%. A zašto je on uspio? Uspio iz čistog razloga da ste mogli personalizirati glazbu vašim željama, preferencijama i potrebama. Dakle, niste morali kupiti cijeli album, cijeli CD i nakon toga to baciti, nego ste jednostavno mogli kupiti 10 pjesmi od 10 izvođača i na kraju to platiti $0.99. Dakle, to je zaista sjajna ideja koju je nakon toga primjerice i Netflix primijenio u samoj industriji primjerice videa i TV-a. Social, naša druga točka. Dakle, Thomas Watson, jedan od najvećih direktora IBM-a, jednom je rekao, u svijetu postoji možda mjesec za 5 računala. Naravno, ima ih nešto više od tih 5 računala, ali ono što je bitno jest da je upravo informatska tehnologija otvorila put za stvaranje i interneta i kompletnog novog marketinškog okruženja. Naime, kad kažemo social, prvo pomislimo naravno na društvene mreže, dakle Facebook, Dig, Twitter, LinkedIn i tako dalje. Dakle, ono što je fascinantno kod društvenih mreža jest da zapravo se jaz između biti online i biti offline smanjuje. Primjerice, oženi vam se friend i prvo što napravi jest promijeni status went from relationship to married. Dakle, rekao bih bizarno, ali
granica više ne postoji. Dakle, sve se bilježi online i ljudi jednostavno vole govoriti o sebe i predstavljati sebe u najboljem kontekstu na društvenim mrežama, što je zaista fenomenalna platforma za marketere da tamo nastupaju. Primjerice, Facebook Ads vam omogućava da napravite sjajan target. I možete, ako se bavite primjerice prodajom vjenčanica, možete reći da želite da se vaš oglas predstavi svim ljudima koji su primjerice zaručeni i, ili će se primjerice udati, ako imate tu informaciju, a na Facebooku je ima, od primjerice, ne znam, 20 do 65 godina i samo ženama. I poruka će se samo njima pojaviti. I ono što je najbolje, a što televizija nema i što je jako velika mana televizije, jest da imate povratnu informaciju. Dakle, imate povratnu informaciju koliko ljudi je čulo vašu poruku, pročitalo vašu poruku ili pristupilo vašoj grupi na Facebooku. Nadalje, participativni marketing. To je također jedna jako dobra stvar, jer primjerice televizija tu imala jako velikih problema. Dakle, jednostavno ste plasirali oglas i nakon toga ste, drugim riječima, uvijek govorili kako ste sjajni, super, imate najbolju kvalitetu. A primjer se participativni marketing daje snagu i moć kupcima da zaista donosi odluku i da promijeni kompletni imidž vaše kompanije. Primjerice, kad se desio potres u Japanu, Microsoft imao fenomenalnu kampanju na Twitteru gdje je rekao ako skupe 20.000 Twittera, da će tweetova, da će donirati oko $200,000. Što se desilo? Ljudi su bili ogorčeni. Mislim, halo, što je Microsoftu $200,000 i zašto bi on uopšte trebao naše tweetove? I feedback i komentari su bili izuzetno negativni na tu kampanju Microsofta. Naravno, to nije i prvi puta da je Microsoft zabrljao. I ono što je još bitno za reći jest, budite iskreni. Jer ljudi zaista žele da budete iskreni i prije ili kasnije vaša priča će doći na vidjelo, ali uvijek budite na kraju iskreni, jer na socijalnim mrežama samo to pali i samo, i to je jedna naravno od temeljnih vrijednosti koju imamo tamo. Jedan zapanjujući podatak. 2015. godine imat ćemo 5 milijardi povezanih, to jest umrežanih uređaja. Dakle, biti će nas onda nekih koliko, 8,5 milijardi. Dakle, to je skoro još više nego 2 uređaja na jednog stanovnika. Dakle, što to govori? To govori da zaista ulazimo u doba social networka, u doba gdje se selimo na internet. Novine će izumrijeti. To jest, neće se više tiskati, nego će postati portali. I internet će biti naravno još jeftiniji, a sa 5 milijardi uređaja, to jest svaki čovjek će imati 2, 3, 4 uređaja, vi ćete moći doći do informacija vrlo jeftino, bilo gdje i koja je ažurna. I to je naravno jako, jako bitno. Da dam jedan primjer, pošto se bavim marketingom, dakle, ne znam da ste čuli, dakle, postoji definicija u social media da postoji, dakle, personalni marketing. Naime, radi se o tome da kreirate virtualnu osobu koja indirektno govori dobro o vašem brendu. I primjerice, upravo to sam ja napravio na LinkedInu i primjerice, moj tim i ja koji smo smislili tu poruku, s tom kampanjom bilježi sjajne i fenomenalne rezultate. Naime, osoba koju možete i naći na LinkedInu zove se Jenna Lampard i ona je, dakle, krajnji kupac, ajmo reći, naše usluge, to jest naše tvrtke, i govori u pozitivnom kontekstu kako smo zapravo riješili njezin problem i drugim riječima, ona, dakle, dodaje i prijatelje, dodaje prezentacije o nama i tako dalje. Dakle, osoba virtualna, ona ne postoji, ona se ažurira i administrira sa naše strane, ali ljudi baš to i ne kuže. O tome ćemo malo kasnije. Dakle, imam jedno pitanje za vas, a to je da li znate gdje se nalazi najprodavanije Sony BMG Music Store na svijetu? Dakle, to je na Second Life-u. Dakle, ljudi naprave profil na Second Life-u, virtualni profil, i nakon toga odu u Sony Music Store i tamo kupuju CD na internetu, što je zaista bizarno, jer u realnom svijetu CD shopovi zaista nestaju. I imidž je sve. Treća bitna stvar. Dakle, postoji jedan jako dobar slogan kojeg izuzetno cijenim, a koji kaže kvaliteta traje dugo nakon što se zaboravi cijena. To je slogan Gucci-a. Imidž je zaista sve, jer naime postoji jedan jako dobar portal koji se zove Zapos. I Zapos se zapravo bavi prodajom cipela na internetu. I Zapos je kupljen od strane Amazona za nekoliko stotina milijuna dolara. I kupili su Zapos isključivo zbog toga jer imao sjajne odnose i sjajnu interakciju sa svojim kupcima. Primjerice, ako ste zvali Zapos i njihovu korisničku službu i primjerice vaš administrator je saznao da idete na Haiti, on vam je poslao na kućnu adresu
primjerice sve bitne stvari koje trebate znati o Haitiju i čestitku kada ćete ići i kada ćete doći, kako ste se proveli tamo. Također jedno pitanje za vas, probajte se sjetiti svih SMS-ova koje ste dobili za Božić. I nakon toga se probajte sjetiti svih fizičkih čestitki koje ste dobili za Božić. Možda vam je to slala vaša baka ili, ajmo reći, neka starija populacija, ali zaista fizičke čestitke danas u marketingu imaju sjajnu moć. I još ako su pisane vlastoručno, možete napraviti sjajan marketing i na taj način zaista reći kupcima da je naravno vaše, da vam je stalo naravno do njih. I još jedna jako zanimljiva stvar, a to je primjerice Tommy Hilfiger koji je svima nama izuzetno znan. Dakle, Tommy Hilfiger, on ima samo ideju i ništa drugo. Dakle, Tommy Hilfiger se bavi dizajnom, koncipiranjem, idejom. Dok primjerice Pepe Jeans proizvodi za njih traperice, Oxford Industries proizvodi za njih košulje i Jockey proizvodi donje rublje. Dakle, upravo se današnja poslovna paradigma svodi na rečenicu koja piše na iPhone-u ili na bilo kojem drugom Apple-ovom uređaju, a koji kaže designed in Cupertino, assembled in China, Vietnam ili gdje god. I za kraj imam još jedan ovako zgodan slajd, a to je da Apple proizvodi vodu, to bi izgledalo ovako, dakle iWater, i poruka bi bila clean, simple, wet. Dakle, budite jednostavni i nadam se da barem jednu stvar možete primijeniti u životu. Evo, ja se zahvaljujem.